Zbor Oružanih snaga Republike Hrvatske. Posebno pozdravljamo polaznike ratne škole Ban Josip Jelačić, zapovjedno stožarne škole Blago Zadro, temeljne časničke izobrazbe dr. Franjo Tuđman. Danas smo ovdje zbog obrazovanja, povezuje, obogaćuje i vodi do ostvarenja naših ciljeva. Do sada je... Hvala, domovini vjera. Hvala, domovini vjera. Hrvatski časnici i časnice, nova generacija, polaznici ratne škole, polaznici svih ostalih oblika izobrazbe, dragi gosti, roditelji, majke i očevi, braće i sestre, članovi obitelji, gospodo časnici. Biće prigodno, ali vjerujem sadržajno. Takav je trenutak. Kad ste započinjali vi, najmlađi, među danas promoviranima i nagrađenima, svoju izobrazbu, svoju temeljnu izobrazbu za časnike Hrvatske vojske, svijet je djelovao mirno kao mlijeko u čaši. To je bilo prije 5 godina. Bilo je znakova potresa, nesporazuma, agresija, aneksija. Međutim, da ste nekoga pitali tada što će biti za 5 godina, ne bi znao. Čovjek uvijek gleda prema sutra i sa nadom i optimizmom i zemljom, a danas i sa jezom. Jer u ovakvom vremenu nismo živjeli. Ovo je trenutak koji bi možda Churchill, čovjek puno citiran, pomalo precijenjen, po meni dosta precijenjen, ali interesantno za citiranje, nazvao zagonetkom koja se nalazi zamotanom unutar enigme, unutar misterija. To je što će biti sutra u ovom trenutku. Rat i Hrvatska na neki način u tom ratu. Taj rat nekako mora završiti. Uvjeren sam bez hrvatskih žrtava i bez toga da nas itko uvuče nešto što se uvući ne da. Stojite na ramenima titana koji su našu državu dobili ne na lutriji, nego teškom borbom. Skepsa prema svemu što je veliko, što dolazi sutra, što je grandiozna ideja, sve te velike ideje se slamaju na kičmi i ramenima malih naroda. Mi smo mali narod, ali ne sekundaran, sporedni narod. Mi smo jedina, vi ste jedina vojska u današnjoj Europi, Europskoj uniji, NATO-u, koja je, čiji prethodnici, pa i neki ovdje danas prisutni, još ih ima i još će neko vrijeme biti aktivni, su morali sudjelovati i boriti se s oružjem u rukama bez ičije pomoći da bi ostvarili našu državu. Ona je prva, ona je centralna, ona je prije svega. Sve ostalo u čemu sudjelujemo, Europska unija, NATO, zahtjeva našu lojalnost, našu odanost, ako hoćete, ali tek nakon Hrvatske. Ovdje je glavno i ovo je glavno. Ovo se čuva i ovo se nije dodalo na nagradne igre. Prije 40, 50, 60, 70 godina, da kažem još ne više od nekoliko rečenica o trenutku u kojem živimo i dišemo, imali smo dva velika bloka, imali smo Ameriku, demokraciju, imali smo Sovjetski savez koji je bio diktatura proletarijata, vlast jedne stranke, sve ono što nismo voljeli, nismo željeli, od čega smo djelomično uspjeli pobjeći na ovih 50 godina nakon Drugog svjetskog rata. Djelomično, ne u potpunosti. U to vrijeme lideri tih najvećih sila su se nalazili, komunicirali, komunikacija je bila otvorena, susretali, potpisivali sporazume o kontroli nuklearnog oružja, zabrani testova, s jedne strane demokratska Amerika, žudnja, čežnja, pa i uzor